Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Kako da se oprostim od tebi? Kad još nismo završili sve. Godine su to pune ljubavi. Kako da se oprostim? Kad još sve podsjeća na tebi. Mirisi, okusi, navike. Koliko puta smo pričali o ljubavi? Koliko puta izgovorili volim te? Gdje je nestalo sve? Gdje se izgubilo? U prah pretvoreno. Ja još uvijek gledam kroz prozor. Kako da se oprostim od tebi? Je li to samo s Bogom izrečeno? Je li lako nekome otići? Koga si volio? Nikad sebi nisam vidio tužnog kao sad. Vrijeme, kažu, liječi sve. Ali rane ostanu. Ožiljci ostanu. Ne želim to vrijeme da curi. Ne želim ni ožiljke. Kako da se oprostim od tebi? Veliki pozdrav.